Večerasni događaj organiziramo u sklopu mjeseca Hrvatske knjige 2016. godine koji traje mjesec dana. Danas smo negdje otprilike na pola toga mjeseca jer je od 15. do 15. Ovo se zove Povijesna tura Flumen Obskura, po romanu Flumen Obskura, koji je napisalo 7 riječkih autora, odnosno autora koji su došli u Rijeku ili su iz Rijeke i okolice. Pridružit će nam se barem 2 tih autora večeras na turi i oni će nam pomoći malo da još bolje doživimo grad Rijeku kroz njihove oči, kroz to što su oni vidjeli u riječkoj povijesti. Riječka povijest jako je slojevita i znamo da su autori mnogo istraživali kad su pisali ovaj roman i onda su dali nekakav svoj vid naše povijesti. Nešto su izmijenili, ali isto tako su dosta toga utkali u tkivo grada u događaje koji su se odvijali ovdje u 20. stoljeću. Ako niste čuli nikad da postoje tuneli ispod grada Rijeke, uopće me ne čudi. Ja isto nisam saznala za njih dok se nisam počela družiti sa autorima ove knjige. Predviđeno je čitanje nekoliko ulomaka iz romana koji smatram da najbolje prikazuju atmosferu romana. Pogotovo imam pripremljeno nekoliko citata o kiši, s obzirom da se radi o izrazito kišnom danu. Trenutačno kiša ne pada, ali evo imamo kišobrane u pripremi. I radi se o točkama koje su na neki način obilježile Rijeku, povijesnim zgradama, točkama tipa kulturnim, trgovačkim i slično, koje su isto bitne za radnju romana. Prvo je spomenula profesorica iz povijesti da bi bilo lijepo otići to prošetat. Nadam se da to neće biti baš neko pričanje u bradu, da ću shvatiti što mi žele reći i da će biti zanimljivo to što budu pričali. Ne znam puno, znam samo da je knjiga nekoliko autora koji su u stvari neke povijesne događaje u Rijeci uzeli kao predložak za svoje priče i očekujem saznati u stvari o tim mjestima koja su bila zanimljiva autorima knjiga. Pluća su izgarala od vrele čađe, a put do izlaza skrivao se s pogrešne stane stola, stolica, mrtvih tijela, živih tijela u panici, batve. More kukaca ugibalo se, cvrčalo opriljeno plamenom. Kretalo se pod nogama, sklizalo, izmicalo, ubadalo i bijesno grizlo. Kukci su se uspinjali, padali za vrat, ulazili u uši, nos, usta, tražili u ljudskim tijelima sklonište od požara. 3 godine radim u Gradskoj knjižnici Rijeka, volontirala sam prije toga 10 godina. Inače sam završila povijest umjetnosti skupa sa bibliotekarstvom i arhitektura, pogotovo povijesna arhitektura u Rijeci mi je jako... Recimo da je to jedna od mojih stvari koje me više zanimaju, tipa strasti. Radila sam nekoliko interaktivnih igara u Rijeci i u Zagrebu, također po literarnim predlošcima. Recimo u Zagrebu sam suorganizirala interaktivnu igru koja je trajala nekoliko dana po Zagorki. I onda sam sa svojim kolegama i voditeljima iz Gradske knjižnice Rijeka došla na ideju da osmislimo nekakvu turu po gradu, s obzirom da, baš u Rijeci, s obzirom da imamo jako puno knjiga o Rijeci koje na jako dobar način prikazuju, jako nam približavaju današnjem čovjeku nekakve povijesne elemente koje su jako zanimljivi. Jako dobro